Čudo u Kočerinu. Izvrsnost kao obiteljski imperativ. Hrvati iz BiH svoju kulturu njeguju i u Varaždinu. Nestale tri općine i Eždaunovo obećanje. Mostarcima ceh od 6 milijuna maraka. Gradi se novi starački dom na Ščitu. Jesu li Franjevci jedini podupiratelji? Dodijeljena književna nagrada Fra Grgo Martić. Predstavljamo laureata koji je iznenadio sve. Cijenjeni gledatelji, dobro vam jutro. Hrvatsku kroniku BiH počinjemo s jednom nevjerojatnom pričom. Posjetili smo naime najbolje studente, dobitnike rektorove nagrade sveučilišta u Mostaru. Ono što ovu priču čini nevjerojatnom je činjenica da su najbolji studenti majka i sin. Pogledajmo priču Miljenka Karačića. Na rubu Kočerinskog polja uz put između Širokog brijega i Posušja svoje obiteljsko gnijezdo svila je i mlada obitelj Mikulića. U ovu nedavno izgrađenu kuću ovih dana došle su dvije nagrade rektora Mostarskog sveučilišta. Svake godine rektor između 16.000 studenata nagrađuje 20 najboljih. A među najboljima su Gordana i Josip Mikulić, majka i sin. Upravo tako, majka i sin. Uspjeli smo, dobila sam i ujedno sam eto i završila taj studij sestrinstva, treću godinu. Te tri godine dva puta sam bila dobitnica rektorove, a ove godine sa sinom. Normalno da je to rijetko iz razloga, jel, mislim da mama studira u isto vrijeme kad i djeca. Kad je mama trebala studirat, udala se, jel. I zato je zbog tog tako došlo. Fakultet je tražio puno odricanja, no zahvaljujući razumijevanju supruga i djece, Gordana je uspjela. Posao, kuća, učenje, puno je noći baš bilo ono, baš tako da se baš satraš, ono, cijelu noć učiš po danu na posao, pa još i predavanja popodne, pa kući se treba spremiti, jel. Ipak obitelj je na prvom mjestu. Trebaš biti najprije mama i žena, pa onda još i k tome i radim i studiram. Sigurno da je bilo ono teško. Za razliku od mame koja je odabrala fakultet zdravstvenih studija, Josip je želio studirati zemljopis, a onda je ipak upisao politologiju. Danas je na trećoj godini, a prosječna ocjena mu je petica. Ključan trenutak se dogodio u trećem razredu i kasnije u četvrtom, kada sam dobio jednu profesoricu da mi predaje u gimnaziji. Ona, to je profesorica Daniela, koja je mene jednostavno zainteresirala za građu koja se tiče filozofije, logike, sociologije, politike i općenito društva, pa sam odlučio u te dvije godine da mislim da bi poziv jednog politologa bio primjeren za mene. Mikulić su danas mlada, sretna obitelj koja primjerom svjedoči kako se isplati ulagati u znanje, no proživjeli su oni i svoju životnu dramu. Sa 16 godina, dakle 15.8.2006. sam imao izljev krvi na mozak. To je se dogodilo apsolutno neočekivano za mene, za moju obitelj. Situacija je bila jako loša. Prve informacije su govorile ono najlošije. Međutim, nakon dugo borbe, nakon 4 operacije, nakon 3 mjeseca bolnice, nakon silnih pretraga, izašao sam bolji i jači i evo danas sam tu gdje jesam. Josip je uistinu medicinski fenomen. Cijela obitelj na njega je ponosna, a posebno sestra Monika, koja je upisala po uzoru na mamu medicinu i koja se još kao gimnazijalka okitila nagradom za pobjedu na kvizu srednjih škola iz Hrvatske i dijaspore Lijepa naša. Mi svi jesmo stajali za vrata i bojali se i ovo i ono, ali on ipak taj koji je sad napravio, znači, odličan potez i dokazao je svima, onima koji su i sada bolesni, koji se oporavljaju, dakle, da život nije nemoguć, da medicina može pomoć. Što se tiče mame, nju smo svi savjetovali nakon toga da upiše fakultet jer je njezin dan i život se počeo svoditi na Josipa i kako je Josip i sve to. Uz pomoć doktorice, naše obiteljske prijateljice, nagovorili smo je da upiše fakultet. Josip je zaljubljen u znanost, želi ostati na fakultetu, postati profesor. A njegova druga ljubav je Dinamo, veliki je navijač plavih, a ljudi iz kluba prepoznali su njegovu borbu za život i trud na fakultetu, te ga podupiru stipendijom. U uređenju Josipove sobe u plavim tonovima pomogao je otac Dragan, koji je zaljubljen u oblikovanje kamena. Svjedoči to minijaturno naselje ispred kuće. Prije par godina, kada je moja žena upisala fakultet,
sa 40-ak svojih godina, što je bilo pomalo smiješno, a ima i razlog zašto ga je ona upisala. I svi su bili u školi, a ja kad dođem s posla nisam imao šta raditi. I onda sam pokušao naći nekako sebi zanimanje, nešto što me odmara, nešto što volim i nešto što će ostaviti jedan trajni biljeg na ovome mome kočerinu ili u mome dvorištu. I tako dok se supruga i djeca ponose svojim diplomama i nagradama, Dragan uživa u pogledu na stare kamene obiteljske kuće iz davno iščeznulog zavičaja koje je oživio čvrstim kamenom i sretnim obiteljskim skladom. Prema nekim podacima, u Hrvatskoj živi 400 tisuća Hrvata rođenih u Bosni i Hercegovini. Poslije Domovinskog rata stasao je novi naraštaj doseljenika. Reportaža Stjepana Stjepića iz Varaždina govori o njihovom životu i povezanosti sa starim zavičajem. Mnogim zapuštenim zagorskim hižicama od sredine 90-ih zbog rata u Bosni porasla je cijena. U većinu njih nastanile su se izbjegličke obitelji. Prognani smo tako da smo bili u Sloveniji kao prognanici izbjeglice, pa smo tada 94. došli ovdje u Varaždin radi naobrazbe djece, škole, učenja. Nakon pada Bosanskog Broda 92. godine sa svojom obitelji, suprugom i troje djece sam tu došao, ono se kaže, sa vrećicama u rukama i bilo je stvarno jadno i teško početi novi život iz početka. Dok su se u protekli 15 godina prilagođavali životu u novoj sredini, stasao je novi naraštaj. Ne zaboravljaju svoje podrijetlo, pa je u Varaždinu prije 3 godine osnovana podružnica udruge bosanskih Hrvata Prsten. U sportsku sekciju prije 3 mjeseca osnovali su i kulturno-umjetničko društvo. Prvi javni nastup imali su početkom siječnja na redovitom godišnjem druženju članova i prijatelja Prstena u Knegincu Donjem. Naučili smo oko 10 kola i uvježbali smo neke momke da sviraju, neke cure da pjevaju, neke žene da pjevaju. Kut okuplja 40 članova, a posavske pjesme i kolo rado zaigraju i domaći. Ja sam rođena u Knapiću, to je jedno selo pokraj Ivance. I onda sam upoznala Josipa i prvi put sam se susrela s kolom na našem vjenčanju. Mi smo se sada zbližili sa ovim kudom. Ljudi koji se nisu u godini vidjeli 2-3 puta, sad se vidjaju mjesečno po 4-5 puta. Iako su se svi bez problema integrirali u hrvatsko društvo, Prsten svojim djelovanjem pridonosi boljem razumijevanju sa sredinom u kojoj žive. I dan danas tu u ovom kraju, mojem nerodnom kraju, ljudi imaju sasvim pogrešni dojam o ljudima koji su se doselili iz Bosne. Većinom oni misle da ste vi svi muslimani. Ono što nam preostaje u sljedećem razdoblju je, znači, veća suradnja sa našim ljudima koji su ostali u krajevima otkud smo došli. U Prstenu vjeruju da će svojim djelovanjem pridonijeti i stvaranju ozračja razumijevanja različitih skupina hrvatskog društva i šire javnosti za rješavanje problema Hrvata u Bosni i Hercegovini. Prema presudi Općinskog suda iz Sarajeva, grad Mostar morat će platiti Razvojnoj banci dug od 3,5 milijuna konvertibilnih maraka i još 2,6 milijuna maraka zateznih kamata. Dug je nastao 1999. godine, kad su tri bivše mostarske općine s bošnjačkom većinom uzele zajam s 20-godišnjim rokom otplate od Kuvajtske države za saniranje cesta u Drežnici, Vrapčićima i Potocima. S vremenom su općine ukinute, a obveze pale na grad Mostar. Bivši visoki predstavnik, Pedi Ešdaun, obećao je da će riješiti pitanje kuvajskog kredita. Ali ostalo je sve na obećanju. Ceh će platiti mostarski porezni obveznici. U Bosni i Hercegovini zbog sve većeg siromaštva registriran je nagli porast krađa u trgovinama prehrane. Prema podacima Ministarstva unutarnjih poslova Federacije BiH, tijekom 2011. godine prijavljeno je više od 4,5 tisuća slučajeva krađe, što je 65% više nego godinu dana prije. U policiji govore kako se iz trgovina uglavnom krade hrana, i to sir, mlijeko, kruh i suhomesnati proizvodi. Hrvatski državljani s prebivalištem u BiH sutra će od 7 do 19 sati moći glasovati o pristupanju Hrvatske Europskoj uniji na biralištima u Sarajevu, Tuzli, Banja Luci i Mostaru. I to na istim mjestima na kojima su nedavno održani parlamentarni izbori.
Ramski kraj dobit će starački dom. U njegovu izgradnju uključili su se Franjevački samostan na Ščitu i općina Rama. Dom će moći primiti 80 osoba, a završetak gradnje ovisit će naravno o novcu. Gradnja staračkog doma na Štitu počela je 1. travnja prošle godine. Završeni su zidovi i krov. Dom je na zemljištu Franjevačkog samostana sa Štita. Veličina mu je 3000 četvornih metara i moći će primiti 80 osoba. Njime ćemo osigurati bolji i kvalitetniji smještaj naših starijih ljudi iz naše općine, ali i širih drugih općina naše države, ali i drugih država nećemo biti zatvoreni. Završetak doma planiran je za 3 godine, no ovisit će o prikupljenom novcu. Za dovršenje će trebati 3 milijuna maraka. Za sad je jedino vlada Federacije BiH osigurala 150 i Hercegovačko-neretvanska županija 50.000 maraka. Ovdje bi posebno možda naglasio, neku žalost svoju izrazio, nas iz općine i ljudi koji tu živimo u Rami, kako ovaj dom ipak prošle godine nije prepoznat od strane hrvatske vlade kao bitan projekat za održivi opstanak Hrvata ovdje na ovim prostorima. Dom osim socijalne ima i gospodarsku važnost, jer će njegovim otvaranjem posao dobiti 30 osoba. Nadam se da će to biti jedan dom na lijepom mjestu, kao što je Ščit ovdje u blizini, neprestanoj blizini samostana, i da će to biti dom koji će ne samo imati svoje korisnike, nego dom koji će zaposliti barem jedno 30 ljudi, što nažalost općini Prozorama to i fali nam radnih mjesta. Zapošljavanjem novih osoba i brigom za starije osobe Franjevački samostan sa Ščita i općina Rama potvrđuju koliko im je stalo do zaustavljanja iseljavanja iz Rame, koje je prisutno i 16 godina poslije završetka rata. U Kreševu su dodijeljene godišnje književne nagrade Fra Grgo Martić. Na natječaj za prošlu godinu prijavilo se 137 pisaca iz BiH i dijaspore. Od 6 nagrađenih predstavljamo vam autora koji je, činilo se, u književnost samo zalutao. Među dobitnicima prestižne književne nagrade Fra Grgo Martić najveće iznenađenje je Vlado Kudić. Njegov roman Taurus proglašen je najboljim proznim dijelom nastalim u 2011. godini. Prema mišljenju ocjenjivačkog suda, roman je neobičan i napisan u neobično vrijeme. Kad smo mislili da znamo sve o svojoj prošlosti i kad smo pomislili da smo sve o njoj izdijelili te uzeli ono što je samo naše i nikoga drugog, pojavio se Vlado Kudić i vratio nas u svijet iz kojeg nismo tako davno izašli, ljepši i pošteniji od ovog u kojem živimo. Riječ Taurus u grčkom i latinskom jeziku označuje bika koji opet prožima kult božanstva Mitre. Roman je otprilike, dakle, govori o jednoj obitelji kroz nekih 6, odnosno 7 naraštaja, i otprilike roman, radnja romana proteže se, dakle, negdje tamo od zalaza Otomanskog carstva pa sve do, dakle, aktualne današnjice. I dakle u tom naslovu ja sam prepoznao previranja, odnosno prožimanja toga kulta sa kršćanstvom. Nema sumnje, tečno pripovijedanje, snažni likovi, gotovo zaboravljeni jezik, te predaja i mitovi približeni snagom naracije svrstavaju roman Taurus u lijepu književnost i otkrivaju neosporan dar 44-godišnjeg instruktora u vojsci Federacije BiH, koji se usput za svoju dušu bavi i skladanjem glazbe. Cijenjeni gledatelji, bilo je to sve za danas. Gledat nas možete i u četvrtak u repriznom terminu u 14 sati i 40 minuta, kao i na našim HRT-ovim internetskim stranicama u emisijama na zahtjev. Hvala vam lijepa na pozornosti. Doviđenja.